Goran Čerkez, predsjedavajući kriznog štaba Federacije Bosne i Hercegovine i pomoćnik federalnog ministra zdravstva, rekao je kako je evidentno da je u ovom periodu došlo do pogoršanja epidemiološke situacije i da kao u svim evropskim zemljama ali i susjedstvu broj zaraženih koronavirusom raste. Ono što je važno reći, mi smo to i očekivali i bilo je to na neki način normalni slijed događaja, imajući u vidu da smo mi na uzorcima od 24.12. sekvencionirali prvi put omikron virus u Bosni i Hercegovini, a znamo otprilike da 3 tjedna je potrebno da bi se taj virus proširio, odnosno da bi postao dominantan. Na pitanje da li se razmatra uvođenje novih mjera ili je dovoljno poštivanje postojećih, odgovorio je. Pa mi prije svega mislimo da pretjerivati sa uvođenjem novih mjera nije dobro ukoliko se već postojeće mjere ne poštuju. Mada moramo reći da u nekom obimu, pa mogao bi reći zadovoljavajućem, većina mjera se poštuje. Ono što je nama jako bitno u ovom trenutku, to je nošenje maske u zatvorenim prostorima, držanje distance i naravno smanjenje broja okupljanja. Govorio je o nastavku školske godine i planovima kada je u pitanju organizacija nastave, s obzirom na to da je školski raspust pri kraju. Mi smo taj segment pustili kantonalnim zavodima za javno zdravlje, ministarstvima, obrazovanja, kao i kantonalnim kriznim stožerima. To je urađeno prije svega iz razloga kad govorimo o obrazovnom sistemu, velika je razlika između pojedinih kantona, velika je razlika naravno i u zimskim raspustima gdje je velika je razlika u učionicama broj učenika između urbanih, ruralnih sredina. Dakle, postoji specifičnost tih škola, a mi smo propisali mjere koje bi se trebali sprovoditi u školi i koji bi se trebali prilagoditi u školi. Podsjetio je da je održan sastanak kriznog štaba na kojem je raspravljano o epidemiološkoj situaciji i korekciji mjera. Istakao je da će najvjerojatnije doći do određene korekcije trajanja, važenja pojedinih vakcina, potvrda o preboljavanju koje je do sad bilo 6 mjeseci i još uvijek važi 6 mjeseci. Međutim, najvjerojatnije je da će to biti skraćeno na 4 mjeseca.